Grad Prijedor donirao je lokalnom domu zdravlja dva aparata za laboratorijske analize namijenjene za liječenje pacijenata oboljelih od COVID-19. Dva aparata za imunoanalizu donirana su Prijedorskom domu zdravlja od strane grada Prijedora. Imunoanalizatori služit će za rad laboratorijskih pretraga ugovorenih za sekundarni i tercijalni nivo, i to antitijela i brzi testovi na virus korona. Pomoćnik direktora Doma zdravlja za medicinska pitanja Dijana Đerić rekla je da je ovom donacijom omogućeno da se na jednom mjestu po povoljnim cijenama izvrši laboratorijska pretraga i da pacijenti na brži i jednostavni način dobiju potrebne nalaze. Primijetili smo da naši pacijenti u ARI ambulanti, u COVID ambulanti moraju najčešće da idu privatno jer nisu mogućnosti da odu za Banja Luku ili za opštu bolnicu Prijedor. Tako da smo na ovaj način nam je grad omogućio da na jednom mjestu po povoljnim cijenama nego i u privatnim laboratorijama omogućimo pacijentima da dobiju brže i bolje nalaze i na licu mjesta adekvatnije liječenje. Ona je dodala da će građanima olakšati putovanja jer sve granice, naročito sa Hrvatskom, Austrijom i Njemačkom, traže te brze testove ili antitijela na prelažanu koronu. Na antitijela vam je od 45 do 47 po privatnim, mi smo se tako vidjeli sa privatnim laboratorijama, kod nas će to biti sada 42. Naravno, uvijek ćemo gledati da budemo jeftiniji, a gledali smo aparat koji i nalaze koji su u mogućnosti koje priznaje Europska unija. Iz gradske uprave poručeno da se grad Prijedor odlučio na ovaj korak nakon što je dom zdravlja došao sa zahtjevom da im to neophodno kako bi građanima skratili svoje odlaske i uštedjeli i vrijeme i novac prilikom rada nalaza. To je još jedan način da grad Prijedor pomogne domu zdravlja i našim građanima kako bi olakšali ovu pandemiju virusa korona, kako bismo je svi zajedničkim snagama što prije i što lakše prevazišli. Dva laboratorijska aparata za imunoanalizu pomoći će građanima da ubrzaju liječenje protiv COVID-19, a ukupna vrijednost donirane opreme je preko 5.000 maraka.